dlakave gusjenice, to je specijalitet u Kongu. U jednom, jednom priliku sam čak jela blato s krumpirom, jer je blato bilo kao nekakav poseban umak. Ljubav kapetana Lua koji mi je na Aljasi, koji mi je kod drugi tata. To je recimo nevjerojatno. došao sam u taj nekakav surovi ribarski kraj i neko te prihvatio na kosina. Super. Ja volim i fina mjesta. Nije sad da ja sad volim samo ići po ne znam, džunglama i pustinjama. Međutim, moje srce putuje radi, radi takvih stvari. Ovak sad kad malo razmišljam, volim na putovanjima kad me neko prihvati kao sina. Hoćete mi to fali. Da.